A koliko bi platio da si mogao ući u svlačionicu nakon pobjede protiv Tottenhema? Pa nisam uopće, i ne bi to tako gledao, uopće ono nisam... Ono figurativno. Ne, ne, okej, okej. Ja sam bio tamo. Ja sam bio tamo, ja sam bio svaki put u svlačionici i prije utakmice i poslije utakmice i u pripremi utakmice. Ja sam i uživio sa klubom iz sekunde u sekundu. Znači, čak moji savjeti su bili puno po meni kvalitetniji zato što sam bio tu gdje jesam, što sam bio smiren i hladan i mogao sam racionalnije gledati neke stvari